U gradskoj se vijećnici danas raspravljalo o energetskoj učinkovitosti. Kako od grada ili općine stvoriti energetski učinkovito mjesto? Glavno je to pitanje postavljeno na današnjoj radionici pod nazivom Jačanje kapaciteta za energetsko upravljanje, održano je u gradskoj vijećnici. Rijeka je među prva tri grada u Hrvatskoj koja je pristupila tom pokretu. Od 2009. gradonačelnik Obersnel je u Briselu potpisao povelju gradonačelnika. Dakle, osim Rijeke još su tu Zagreb i Ivanić grad na toj razini. Radionica je radi toga u Rijeci jer smo mi jedan svijetli primjer ovdje kako bi to trebalo raditi. Postavljanje fotonaponskih panela na zgradu grada Rijeke, plinifikacija grada, modernizacija javne rasvjete ugradnjom štednih žarulja. Samo su neki od provedenih projekata koji Rijeku čine liderom u regiji kada je u pitanju energetska učinkovitost. Već jedan dugi niz godina ostvarujemo godišnju uštedu od gotovo pola miliona kuna u odnosu na račune iz prethodnog razdoblja. Upravo za koji mjesec očekujemo i prve autobuse koji će kao pogonsko sredstvo koristiti prirodni stačeni plin. Osim na razini grada, brojne uštede koje iznosi do čak 50% mogu se uvesti i u vlastitom domu. Treba vidjeti kako se grijemo. Grad Rijeka primjerice znatno pomaže i ulaže u razdjelnike topline, to je dobar put. Treba izolirati, smanjiti gubitke, zamijeniti prozore koji ne dihtaju, kako bi mi to slobodno rekli. Korak po korak gledati da novce ne bacamo kroz prozor, nego da ih zadržavamo kod sebe. Rijeka zbog svih navedenih mjera među prvima u Hrvatskoj primljena u članstvo energetskih gradova, koje broji više od 1000 članova iz 30 zemalja.